vlade ili ministarstva, tko će biti na tom sastanku, imate li termin, kada će to biti? Nisam ja direktno razgovarala sa predstavnicima prosvjeda. Prvo bih željela reći da mi je vrlo žao ljudi koji prosvjeduju, bave se poljoprivredom i imaju probleme. Različite probleme, ne samo probleme vezane za afričke svinjske kuge, jer u svakom prosvjedu ima ljudi koji imaju realne objektivne probleme i mi u Ministarstvu poljoprivrede i Hrvatska vlada želimo i pokušavamo uvijek odgovoriti na te probleme, pa dosta smo to i u proteklim godinama uspjeli. Njima se obraćam, njima kažem da ćemo reagirati prema svima njima, do koga god dođemo, odgovaramo na svaki poziv, na svaki mail, te pokušavamo na dogradnju programa uvažiti njihove probleme koje one objektivno imaju. To sad najprije govorim svinjogojcima koji sudjeluju u prosvjedu. Zatim ću isto tako reći i ratarima koji sudjeluju u prosvjedu, jer ima i ratar. Da je ovo bila teška godina za ratare, da se suočavaju sa brojnim tržišnim poremećajima, da isto tako su neke prethodne možda bile bolje i lakše, ali ono što je pravi put za hrvatsko ratarstvo je ono što smo nam propisali strategijom, izmjenama zakona o poljoprivrednom zemljištu i brojnim drugim dokumentima, a to je da mala i otvorena zemlja će se baš u ratarstvu, ako ga ima, na način na kojeg ima danas, dva ili tri puta više od svojih potreba osnovnih kultura, žitarica, uljarica, uvijek suočavati sa poremećajima koji dolaze izvana i neće imati pravi dugoročni odgovor ako ne ostvari ono što je sad piše u strategiji, a to je povezivanje tog sektora čvršće sa stočarstvom ili sa preradom i to su temeljne potpore koje njima trebamo dati, ali u ovakvoj izvanrednoj situaciji mi smo reagirali jednim programom potpore. Mi znamo da možda treba razmotriti i dodatne reakcije, jer ovo jest specifična godina za ratare, pa to onda i potvrđuje novi put. E sad, što se tiče poziva na sastanak, kao što sam rekla uvijek, ne može se baš odgovoriti na poziv koji dođe ujutro, neformalno i formalno, češće neformalno, dođite do 11.59 na to mjesto. Na to se ne može odgovoriti. Onaj kome je upućen ne osjeća tu spremnost za razgovor i to je tako kako je. No naša je obveza razgovarati sa svima, kako je gotovo moguće. Stoga ću ja potvrditi da će Ministarstvo poljoprivrede na temu afričke svinjske kuge obratiti se sa pozivom za sastanak u najkraćem roku, proučavajući naravno zahtjeve koje iznose ljudi na prosvjedima, kao i brojni ljudi koji nisu na prosvjedima, a okupljene su udruge, saveze, komore ili nam šalju pojedinačne zahtjeve. Dobit će hitan poziv, dobijali su ju prije i mi ćemo raspraviti sve teme. Planirate li vi biti osobno na tom sastanku, oni zovu baš vas i da li su uvjet, rekli su da oni u Zagreb ne idu, nego mora biti negdje na području Slavonije, vi ste već rekli da na ucijene nećete odgovarati. Odmah ću reći što se tiče Slavonije, mi u Slavoniju dolazimo svih ovih godina često na različite teme, ona je prioritet putem i razvojnog sporazuma, putem i bliskosti djelatnosti i djelokruga Ministarstva poljoprivrede sa onim što Slavoniju čini i može činiti još jače. Tako da će sastanaka u Slavoniji biti na različite teme, ali ovaj sastanak kojeg zazivaju mnogi i koji sastanak sa temama kakve su se već znali obrađivati, pa uvijek ima pozitivno obrađenje, treba biti i bit će u Zagrebu, što je želja i zahtjev većine zainteresiranih dionika. Svim izazovima, pa tako i ovom. Imamo znači pojavu i potvrdu afričke svinjske kuge o čijoj prenosivosti, opasnosti, brzine, zaraze i svemu ostalom su govorili stručnjaci. Govorimo o činjenici se pojavila u zoni koja graniči sa zemljama koje je zahvatila, da tamo imamo najveću gustoću uzgoja ne u Hrvatskoj, nego možda u Europi, nisam provjeravala jugoistok, u Europskoj uniji sigurno. Govorimo o činjenici da je prijavljena i potvrđena kad je bila u nekoliko jedinica lokalne samouprave i da mi sada nakon 5 mjeseci imamo tako oštar pad krivlje. To je jedno. Sad ćemo govoriti o ekonomskoj situaciji. Govorimo o tome da smo ispregovarali ne samo direktne štete dijelu
poljoprivrednih gospodarstva, nego svima. Da smo također dio programa trebali odobravati pri Europskoj komisiji, da smo u tome uspjeli. Da smo već prešli na nadoknade indirektnih gubitaka i da na veterinarski fakultet radi timska rješenja i model tradicijskih hrvatskih farmi koji će obnoviti tradiciju u pogođenoj županiji, ali isto tako unaprijediti biosigurnost. 5 mjeseci, ja ne znam kako nismo odgovorili zahtjevima, što kažu činjenice. Evo, zadnje pitanje, samo spomenuli ste Europsku komisiju. Da li u ovoj afričkoj svinjskoj kugi koja se zadnji dana spominje datum 14.12. nekakvu vrstu autonomije i zadnju političku ima Europska komisija ili Hrvatska vlada? Tako odlučuje o tome, hoće li biti svinja oko dana? Nema tu političke autonomije. Nema tu političke autonomije, niti smije biti. Najprije mjere propisuje struka. Prvo ću govoriti o hrvatskoj veterinarskoj struci. Da imamo fakultet koji je kao jedan od rijetkih visoko rangiran po međunarodnim priznanjima i po službenim listama, to ću ja reći, želim to reći, u svijetu. Također imamo isto Hrvatski veterinarski institut sa znanstvenicima čija je uža specijalnost znanstveno afrička svinjska kuga, koji su također međunarodno dokazani, i govori da moramo pregovarati naravno i sa Europskom komisijom i sa drugim državama članicama, jer se bolest ne zadržava na granicama. Moramo dokazati da smo zemlja koja poštuje svoj zakon o zdravlju životinja, koji primjenjuje uredbu o prenosivim bolestima, koja poštuje delegiranu uredbu o dodatnim mjerama i kontrolama za provedbu uredbe o prenosivim bolestima. Moramo isto tako stalno voditi dijalog sa svinjogojcima, jer oni su naši ljudi, poljoprivrednici bez kojih niko ne postoji, kojima ćemo osiguravati mjere. Datume jamčiti ne mogu i neću, previše poštujem propise i želim biti pažljiva s obzirom na situaciju, no znam da nam sadašnji tijek epidemiološki, svi napori koje smo zajedno poduzeli, a zahvaljujem mnogima, pogotovo i posjednicima, nije to sve skupa bilo lako, govore u prilog, evo, u prilog našim očekivanjima da ćemo brzo moći olakšati mjere. Dobro, ali Europska komisija je ta koja će dati zeleno svjetlo ili vi? Dakle, prijedlog zona mjera rješenja daje Hrvatska. Prijedlog se iznosi pred Europskom komisijom i postoje posebni odbori koji o tome raspravljaju, pre čemu su uključeni, jer tako mora biti. Riječ je o bolesti koja je na gotovo cijelom europskom kontinentu i druge države članice. Zona nije određena samo našim rješenjem o zonama. Ona je objavljena i u službenim dokumentima Europske unije. Imam dva pitanja, jedno je političko, drugo je za struku. Pa kad ste vi već tu, mogu pitati vas političko, s obzirom na to da se proteklih dana isticalo da neki od prosvjednika zapravo uopće nisu u registru svinjogojaca, odnosno da nemaju legitimno, da drže svinje ako ih i drže, a i malo prije se spominjala ta strategija za jačanje bioraznolikosti i čuli smo da ima onih koji su svinjogojci, kojih ima, koji drže svinje na crno. Hoće li takvi ljudi sad u ovoj situaciji biti kažnjeni i kako? Dakle, utvrđivanje stanja na terenu, provođenje prekršajnih ili kaznenih mjera nije u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede. Da, bio na sastanku, koliko sam vidio, i državni inspektorat, pa je li se o tome isto možda razgovaralo ili kakvi su planovi? Znači, o tome se nije razgovaralo, ali ponovit ću, utvrđivanje situacije na pojedinom gospodarstvu prema djelokrugu i zakonu o ustroju tijela nije u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede. Dobro.